Postupeći po nalogu tužitelja iz posebnog odjela za ratne zločine, policijski djelatnici SIPE su na području Zvornika i Rogatice lišili slobode dvojice osumnjičenih za zločin protiv čovječnosti na području mjesta Lješevo u općini Ilijaš u mjesecu lipnju 1992. godine. Istraga se odnosi na zločin odvođenja i ubojstva 22 civila bošnjačke nacionalnosti iz Lješeva, među kojima je bilo žena i osoba starije životne dobi, koji su streljani i ubijeni. Osumnjičeni koji su lišeni slobode terete se da su izravni izvršitelji koji su osobno sudjelovali u odvođenju i ubojstvu žrtava. Nakon što ispita osumnjičene, postupajući tužitelj odlučit će o daljim aktivnostima u predmetu.